Ograd Guha, DDR-a, Josip Juraj Strossmayer. Na prvo, na početku ove tiskovne konferencije sa vašim sloganom Hrvatska iznad svega, samo Bog je od nje veći, a hrvatski narod preći. Zahvaljujem se svim medijima ispred županijske područnice UHDDR-a, ispred gradskog odbora UHDDR-a i posebno ovdje među najčasnijim domoljubima koji su ovdje nazočni, koji će nakon ove tiskovne konferencije krenuti na put u Haag radi toga da podrže naše generale i radi toga da pošalju snažnu poruku svijetu da mi kao dragovoljci Domovinskog rata i kao domoljubi u svakom slučaju možemo dostojanstveno podneti udarce kao što smo podnosili 90. ali mi očekujemo da bi general Gotovina bio oslobođen, jer ako je pravdi Boga kako neki u koji kakvim anketama kažu, tada bi najčasniji sinovi i uznici koji su bez razloga dospjeli tamo gdje se nalaze trebali biti oslobođeni i to bi bio praznik za sve nas i cijeli hrvatski narod i sve one koji nose Hrvatsku u srcu. Mi vjerujemo i u Božju naklonost, jer kad smo 90. godine krenuli u stvaranje Hrvatske države, tada smo svi krenuli bez bilo kakvih kalkulacija, a danas se ta situacija ponavlja. To znači da priča nije završena. Nas interesira i nakon izricanja ove prvostupanjske presude kako će se razvijati situacija i oko Haškog suda, za kojeg ja bih posjetio sve nazočne medije, a i svekoliko javnost u Hrvatskoj i diljem svijeta, da je Hrvatska u dobroj vjeri bila na inicijativu i pokojnog predsjednika Franje Tuđmana osnivač Haškog suda. I ja do sad nisam čuo da je neko pravio reviziju poslovanja Haškog suda. Zašto tako dugo traju, postavlja se pitanje, zašto tako dugo traju i procesi protiv hrvatskih generala i hrvatskih domoljuba? Koliko Haški sud godina postoji, koliko financijskih sredstava je potrošio? Mislim da svako ko je osnivač neke institucije nema razloga da nema uvida u te podatke. To je jedna stvar. Što se tiče Europske unije, željeli bismo reći to da je hrvatski narod već u 10. stoljeću imao i Bačansku ploču, imao svoje pismo. Mi smo u vrijeme dok su neka plemena koja su, možda će zvučati paradoksalno, nama danas prodaju demokraciju, no međutim, mi bi mogli, kad se sjetimo i Dubrovačke republike, koja je uzgred rečeno prva priznala Sjedinjene Američke Države, koja postaje negdje 250 godina, znači, mi imamo jednu tradiciju, imamo kulturu, imali smo pravo na samoodređenje i zato danas imamo slobodnu hrvatsku državu. Ja bih se sad vratio na segment zbog kojih smo se okupili nakon ove uvodne riječi i predao bih riječ gospodinu Galiću. Hvala lijepo. Dragi prijatelji, sve vas od srca pozdravljam ispred udruge Hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata, temeljni ogranak Josip Juraj Strossmayer. Već godinama naša udruga Hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata, temeljni ogranak Josip Juraj Strossmayer, pomaže na razne načine našim članovima Hrvatskih dragovoljaca, hodočasnicima i njihovim prijateljima diljem Hrvatske i Bosne i Hercegovine, pružujući svakovrsnu pomoć u okviru mogućnosti naše udruge. Sva važna hodočašća diljem Hrvatske za Den Haag organizirana su u našim prostorijama od prvih priprema hodočašća za 60. obljetnicu Blajburga 2005. godine, pa sve do zadnjeg velikog hodočašća 2010. godine Osijek Vukovar, u kome je sudjelovalo oko 200 hodočasnika. Izuzetna nam je čast i zadovoljstvo da iz naših prostorija članovi naše udruge i njihovi prijatelji kreću u Den Haag na izricanje prvostupanjske presude našim nepravedno optuženim generalima. Uz iskrene želje za oslobađanje naših generala uručujemo naš skroman poklon generalu Anti Gotovini, blagoslovenu krunicu i križ iz Šarengrada,
blagoslovljenog veličasnoga Ivana Jurića. Kreni. Na prvom službenom sastanku malo gospodine, zajednice štovatelja blaženog Alezija Stepinca. Ovaj skromni poklon predajem gospodinu hodočasniku, gospodinu Čuli, pa uz Božju pomoć da nas oslobodi generale. Hvala lijepo. Ja se hvalim gospodinu Galiću na ovom dijelu koji je on iznio i ja bih se nadovezao prije no što pozovem ostale hodočasnike da kažu nekoliko riječi. 2000. godine sam imao prilike govoriti u četiri oka sa generalom Gotovinom koji mi je rekao u Zagrebu da niti za jednog pojedinca, pa niti za najčasnije generale kao što je general i Norac, i general Gotovina, i Čermak, Markač, dalje naš predsjednik Tomislav Merčep, zatim i Branimir Glavaš i drugi uznici, naš prijatelj i dragoljac Dino Kontić i svi oni koji su danas ili u hrvatskim ili u nekim drugim zatvorima, rekao je nemojte za nas pojedince disati prosvjede, ali ako bude situacija takva da dođu u obzir ili u pitanje temelji Hrvatske države, tada se dignete svi zajedno ponovno kao i 91. godine. Evo, to je u biti bila poruka 2000. godine, dakle prije no što je bio uhićen general Gotovina. A sada bih zamolio sve hodočasnike ovdje nazočne da kažu par riječi, pa evo gospodin Čulo sam malo sačekati. Ne treba, ja ću biti dosta glasan. Iz poštovanja prema vama koji ste se odazvali i poštovanja prema vašim gledateljima, ja sam se ustao. Nema tu se šta puno govoriti, gospodin Vozanić me pita koji je u stvari cilj i svrha tog načina. Naš cilj i svrha je samo da odemo što bliže da budemo točki i mjestu gdje se izriče ta prvostupanjska presuda. Mi znamo što je Haag. Od 2000. godine, kad smo hodali za generala Vlašića i Kordića, do 2006. godine kad smo hodali za generala i izdali knjigu, i 2008. kad smo išli na početku suđenja od Vukovara do Dubrovnika, ni riječi ne govoreći linijom naše bojišnice, samo da obilježimo na neki način to nepravedno suđenje. Mi apsolutno podržavamo izjavu naših biskupa i stav naših braniteljskih udruga i naše vlade. Svakako da je naša vlada, kako kaže gospođa Višnja Starešina, mogla napraviti više, ne ova vlada, nego sve naše vlade do sada. I ovo je u stvari napravljeno na njenu ideju. Ona kaže, samo metnite Vukovar i Knin na jedno do drugog, pa će se vidjeti šta je bilo 91. agresija na Vukovar i Dubrovnik i prekomjerno granatiranje Knina. Vidi se kakvi su naši vojnici, vidi se kakvi su srpski vojnici i JNA, kako to izgleda, i mislim da tu nema šta puno pričati, to je toliki apsurd i tolika sramota, kako kaže gospođa Višnja Starješina, Haag izdaje i optužnice i presude između pedikure i manikure, razumijete? I to se zna, i Bogu hvala da je, mi kad smo krenuli 2006. godine na hodočašće, naš cilj je kao hrvatski dragovoljaca i branitelja bio samo da potaknemo druge pravnike, odvjetnike, ljude koji imaju novaca, i to se dogodilo. Pravnici su napisali knjigu i imali su 7 već do sad tribina, Haški sud, šta je to. Umjetnici su slikali slike i od tih donacija se prodaju se slike pa se plaćaju odvjetnici. Svećenici su pokrenuli molitve po cijeloj Hrvatskoj. Tako da, evo to, mi, nama je izuzetna čast i drago nam je da su to drugi ljudi prepoznali i da sad mi samo idemo tamo se pokloniti generalu Gotovini i moliti se Bogu da ta presuda bude oslobađajuća, već sad prvostupanjska. Međutim, znamo da je general Vlaški dobio 45 godina pa je posle pušten. Znamo da gospodin Dario Kordić čami u zatvoru 25 godina. Znamo da su Kupreškići pušteni i ni kuna im nije dala za vrijeme koje su proveli u zatvoru. Ja ne bi više dužio, dao bi riječ gospodinu Mati Bitviću koji je bio kod generala gospodine Gotovine 3 sata u zatvoru, godinu dana poslije kad su nam obećali
A kad dođemo u Hag pješke da će nas sve pustiti unutra, nisu nas pustili. Tek godinu dana poslije uspjeli smo doći, trojica su bili kod njega u zatvoru. I onda poslije da se gospodin Lozančić obrati. Toliko. Pozdravljam vam sve nazočne i drago mi je što ste se okupili. Pa ja mogu reći da žao mi je što ne možemo ići dvije skupine nas koje smo odlučili prije dva tjedna u Hag, jer nažalost umro nam jedan hodočasnik u Dugom Selu, Rade Rašić, koji je mnogo dao za Hrvatsku, 80% Livavije, i sutra je njemu sahrana, pa će jedna grupa ići na sahranu u Dugo Selo. Ja sam, nas sve pati i vjerujem i naše generale, ta neizvjesnost. Jedan dan meni je jedan sat bilo, ali 1800 dana je neizvjesnosti, bez obzira koliko je snaga u čovjeku. Svi jedva iščekujemo tu prvostupajsku komisiju, pa, a nadamo se da će biti pravedna. Iako znamo da u Hagu pravde nema, ali Bog će možda dati da bude tako. Pa kao što je rekao na uvodu, 2000, ja sam isto razgovarao sa generalom Gotovinom, pa je rekao da prati Hrvatsku televiziju i da i on nije zato da se puno po medijima povlači njegov ime, jer je dosta na početku već njegovoga uhićenja bilo zapljenja o njemu kao ocu, kao generalu, kao čovjeku. Pa ipak najviše pomaže molitva i ovako da se mi družimo i da mislimo zbog toga, zbog te podrške i jedin čuo sa prijateljima na pripremu na molitvu i to je jedna žrtva i da tamo budu nazočni, jer ipak to više pine, to je jedna podrška i njemu se mi drago, on vidi kad bi dođu ljudi u sudnicu, prepoznaje nas koji smo tamo. Inače, oni koji su tamo, koji žive u Rotterdamu, Amsterdamu i tamo u Bajaru, oni dolaze na suđenje, poznaje misle. Pa ja im želim sretan put, a eto, žao mi je što smo izgubili, što ne mogu. Mislio sam napisati gotovo da su hodočasnici prepoljeni i da je Bog pozvao sebi po ulicu hodočasnika. Evo, i dogodilo se i sahrana jedna kada oni idu tamo kod njega. Pa nadam se da će i dalje i za ovaj bit ti hodočašća da se rasvijetli Domovinski rat. Jer u tome mi svi, to nisu samo generali, tu se sudi cijela domovina i svaki pojedinac. Tu je naša čast, tu su oni mali dječi koji su dali svoje živote i jedinici koji nemaju duše svoga, ni korijenja svoga prezimena, nemaju ništa svoj izgleda, zato treba nastaviti to tako za čašće. Ja toliko mogu reći u hodočašću i u ovome našem, ali ako nam šta treba pitati. Evo, zahvaljujemo se i sada isto jednom našem hodočasniku, gospodinu Lozančiću. Zahvaljujem. Mnogi su me pitali, što sada, je to prosvjed, idete li prosvjedovati ili što ćete tamo raditi? I meni je bilo jako teško reći što je to. No ovo je očito, čuli ste od prethodnika, kruna svega onoga što su ti ljudi prije nas, dakle ima tu i ljudi koji su ostavili život. Mi smo sada tamo i u ime njih, i to je kruna i našeg rada i njihovog rada i za sve one koji su ostavili jednu kap svoga znoja, oni jako dobro znaju o čemu ja govorim. Dakle, od naših dragovoljaca pa do volontera i do ljudi koji su dali i materijalno i duhovno. U Hagu nas očekuje, ne idemo tamo tek tako. Dakle, tamo su ljudi koji su nas i prije podržavali i tamo ćemo biti zbrinuti i vođeni. Okončat ćemo, bez obzira na rezultat, misom u Rotterdamu i odanda se vraćamo. Hvala.
Hvala gospodinu Bozančiću, gospođu Ulojošu. Ja bih samo još rekao da trenutno sad su na cesti naši prijatelji hodočasnici iz Pakoštana su jučer krenuli za Knin i gospodin Toni, on ide svaki petak od Osijeka do Aljmaša, prošli petak je išao Boz za generala Antu Gotovinu. Tako da mi i hodamo, mi u koji više ne možemo baš hodat, kažem, ali kažem, kaže, podnesite to mirno i dostojanstveno. Lako je to reći ovima koji nisu bili u ratu, nama je to teže, braniteljima, jer ne možeš ti spavati, znojiš se od kad su ga uvatili. Tako da mi molimo Boga i Bogu hvala što Mata kaže, naš nijedan hodočasnik nije izvršio ni samoubojstvo, ni suicid, a šestero nas je već mrtvo, jedan umro od raka, jedan od ovoga, jedan, kako smo svi ranjeni. Samo tako da znate, možemo sad nazvati gospodina Nadomira Šutru, možda ga i znate, pjesnik iz Knina, prijatelj generala Gotovine, javio nam se da je krenio iz Pakoštana do Knina i bit će u Kninu bdjenje na Kninskoj tvrđavi. Htio sam reći zahvaliti. Pa evo, sad bi zamolili vas novinare, ako imate postaviti neko pitanje, bilo kome od nazočnih, evo izvolite, otvaramo se.